Hi, I'm Dario, and in this video I'll review Curl P3 Alpha V long pips rubber from Victus. As in my previous reviews, I will fill this table with data and ratings from 1 to 10 for each segment. If you want to see the filled in table, the link is in the video description. I'll be speaking in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I have prepared English subtitles that can be switched on. Evo još malo raznolikosti u sadržaju na mom kanalu. Nakon softa i defenzivnog drva, evo i recenzije trave. Ovo će biti prva trava koju ću recenzirati, ali vjerojatno ne i posljednja. Ne bi se upuštao u recenziju nečega za što ne mogu sam isprobati i reći na temelju svog iskustva kakve su karakteristike onoga što testiram. Pa onda, za one koji ne znaju, prije sam igrao s travom na backendu, pa sam poslije toga prešao na srednje pipce, pa na kratke pipce, odnosno soft, i sad igram s brzom napadačkom gumom. Uglavnom, igrao sam sa svim vrstama guma, osim s antispinom. Tako da, na mom kanalu, vrlo vjerojatno, nikad nećete vidjeti recenziju neke antispin gume. No, kako je prošlo već jako dugo vremena kako nisam igrao s travom, kod ove recenzije sam za pomoć zatražio dva igrača koji inače igraju s travom. Tako da ćete tokom ovog videa vidjeti mene kako igram s Victus Curl P3 Alpha V, ali većinom ćete gledati Igora i Marka kako igraju s njom, a ja ću igrati protiv njih kako bi isprobao kako igrati protiv Curl P3 Alpha V. Tako da ćemo zaokružiti cijelu priču oko Victus Curl P3 Alpha V, odnosno kako je igrati s njom i kako je igrati protiv nje. Curl P3 Alpha V možete birati u crnoj ili crvenoj boji, te debljina spužve je od 1,5 mm, 1,0, 0,5 i OX, odnosno bez spužve. Ova verzija ovdje je OX crvene boje. Kao što inače kod svake recenzije gume prvo izmjerim tu doću spužve s durometrom, to ovdje neće biti moguće jer guma nema spužve, ali za varijante koje dolaze sa spužvom, Victus je deklarirao tu doću spužve od 55 stupnjeva. Ova verzija bez spužve ima 67 grama s pakiranjem, neizrezana guma je 24 grama, a 15 grama ima guma rezana za Sword Subdue, s tri sloja ljepila, dva na drvu i jednim na gumi. Što se tiče pipaca, oni su tanki i na vrhu su gripi, ali su nešto kraći nego ostala Curl serija. Zapravo, geometrija pipaca i sve ostalo je jako slično pipcima najpoznatije Curl gume, a to je Curl P1V. Jedino su kod Curl P3 Alpha V pipci kraći. Prvo ćemo pogledati kako guma prima rotaciju u usporedbi s običnom backside gumom. U sljedećem isječku robot će bacati loptice s puno topspina, pa ćete prvo vidjeti kako se obje gume ponašaju kad su ravno postavljene na dolazeću lopticu, a kako kad se blago zatvori kut rege. Sve gume krenemo ocjenjivati od servisa, pa nećemo onda ni za ovu napraviti iznimku. Dao sam joj ocjenu 2 za servis, jer realno sve trave su očene za servis. Ali ocjena nije 1, jer se ipak može iznenaditi protivnika. Moguće odsrivati brzu praznu lopticu, čak i s blagim backspinom zbog gripi pipaca. Tako da prilikom servisa nije loše poravnjeno s ovom gumom iznenaditi protivnika. No kad govorimo o prijemu servisa, tu je vrhunska, s njom možete apsolutno sve što poželite i to bez većih problema.
Kod kratkih i polu-dugih servisa imate puno mogućnosti. Ako dođe više loptice, možete udariti kroz nju, možete ju samo gurnuti preko, a za veća ometajuća svojstva možete pipcima proći po loptici uz promjenu kuta reketa i time kreirati nezgodne loptice za svoje suparnike. Naravno, svi dugi servisi se lako mogu zaloviti ili odigrati neke od prije spomenih tih udaraca. U sljedećem isječku pogledajte kako Igor vraća moje serve. Viktas deklarira ovo gumo kao travu za igru na stolu, no ja bih rekao da je dobra za kratku igru i igru na stolu, ali ne bih rekao da je vrhunska za to. Ono gdje mislim da je vrhunska je na polu distanci, po meni je tu uvjerljivo najbolja. Isto tako se može jako dobro loviti s njom dalje od stola, kao što možete napraviti kvalitetni chop blok ili napasti s njom na stolu. Zapravo rekao bih da je to trava koja je dobra u svemu, ali po meni je najbolja na polu distanci. Ne predaleko, ne preblizu. U sljedećem isječku slijede dvije vježbe. Jedna dalje od stola gdje dolaze jako rotirane loptice koje padaju duboko na stol, a druga vježba je na stolu gdje dolazi jedna loptica s puno backspina, a druga s puno topspina. U obje ove vježbe ćete vidjeti mene kao igrača koji već jako dugo nije igrao s travom, a kasnije u videu Curl P3 Alpha V prepuštam profićima. Tako da je ovo sad jedini isječak gdje ćete vidjeti mene kako igram s P3 Alpha V, a u svim kasnijim isječima ću igrati protiv Curla P3 Alpha V. Iako nisam jako dugo ni probao igrati s nekom travom, evo nakon svega 3-4 minute kako sam isprobao Curl P3 Alpha V, snimljeno su ove vježbe. Naravno, nemojte ovo uzimati kao nešto za što ćete se loviti kod odabira, jer moja tehnika nije ni blizu relevantna za to. Ali htio sam pokazati da je moguće i nekom tko ne igra s travom za svega par minuta odigrati koliko toliko solidne poene s P3 Alpha V. U sljedećih nekoliko isječaka ćete vidjeti Igora koji će to puno bolje odraditi od mene. Dobro.
Kako sam dosta igrao protiv drugih igrača s travom, a u ostalom i protiv Igora, nakon ovoga sam zaključio da Viktas Krl P3 Alfa V ima solidna ometajuća svojstva u igri na stolu i da je vrhunska kod varijacije spina. Varijacija spina mi je stvarala najviše problema u igri protiv ove trave, tako da je za igrače koji to znaju dobro iskoristiti moja preporuka da isprobaju ovu gumu. Ono što svakako tu moram spomenuti, što nisam primijetio kod drugih trava, je da na moju flah lopticu Curl P3 Alpha V može vratiti backspin lopticu i to čak puno više backspina nego što sam očekivao. Trebalo mi je malo da se na to priviknem jer to rijetko koja trava može. Kod povratka mog spina, odnosno na engleskom spin reversal, on je dosta dobar, ali nije drastično ubojit, no dovoljan da nakon mog topspina dođe jaki backspin i zapravo je jako teško igrati kontinuirane spinove samo kroz Curl P3 Alpha V. Znam da će ova karakteristika zanimati puno igrača, pa evo da usporedim. Prilikom ovog testa s Igorom smo testirali i neke druge trave, pa ako usporedim spin reversal od Curl P3 Alpha V i Tibar Grass The Tech, koji je poznat većini, od Curl P3 Alpha V sam dobio veći spin reversal nego od Tibar Grass The Tech. Ajmo sad malo na napad. Da li je moguće napasti s Curl P3 Alpha V? Evo, pustit ću nekoliko isječaka gdje sam ovu gumu testirao s Markom, pa procijenite sami. Kao što ste mogli vidjeti, moguće je kvalitetan napad s ovom gumom gdje loptica tako udarena dolazi jako nezgodno za protivnika i teško ju je vratiti. Još prije mog zaključka za ovu gumu pogledajte nekoliko isječaka s treninga s Markom. Thank you.
Tokom ovog videa sam već puno toga rekao o ovoj gumi i mogli ste vidjeti kako ja igram s njom, ali još bitnije kako igraju Igor i Marko. Moji zaključci i ove ocjene koje sam stavio su na temelju cijelog tog mog dojma. Znači, ono što sam osjetio kad sam ja igrao s njom, ono što su mi dečki rekli kako se njima čini i ono što je također jako bitno, kako je meni bilo igrati protiv nje i kakve loptice su mi dolazile natrag nakon određenog mog udarca. Kao što sam rekao, guma je dobra u svim segmentima igre, a mislim da je najbolja na polu distanci. Varijacija spina joj je odlična, a i spin reversal je dobar. Chop blok na stolu može biti nezgodan, ali ga nije baš lako izvesti zbog mekših pipaca. Općenito, s curl P3 Alpha V možete izvesti nevjerojatno nezgodne udarce, ali oni uvijek moraju biti pravilno izvedeni da bi imali pravi efekt. Odnosno, guma ne oprašta nepravilno izvedene udarce i zato je ne bih preporučio onima koji počinju igrati s travom, ali oni koji već duže vrijeme igraju s travom mogu iskoristiti puni potencijal ove gume. To bi bilo to za ovaj moj prvi test trave. Ako mislite da je bio dobar i da bi trebao napraviti još sličnih testova za neke druge na trave, napišite ispod u komentarima, a i slobodno napišite da mi je bolje da se držim napadačkih guma. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju!